vremena za dogovor oko izmjena izbornog zakona sve je manje. Ako do njih ne dođe do početka svibnja, kada će Središnje izborno povjerenstvo raspisati izbore, naša zemlja bi se mogla naći u najvećoj posljeratnoj krizi. Kome odgovara takav razvoj događaja, kakvi su hrvatsko-bošnjački odnosi te možemo li do pomirbe, u Zrcalu tjedna analiziraju sociolog Ivan Vukoja i urednik portala The Bosnia Times Nedžad Latić. Zrcalo tjedna, petak u 20 sati na našoj TV.